Pasada, Journal. Aleksandar Vučić se sreo sa Medvedevim. Vučić je predao meč u prvom setu zbog premora. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić bio je u Vranju na svečanom otvaranju obnovljenog pozorišta. Predsjednik je dao samo kratku izjavu jer u Vranje nema laganje. Predsjednik Vučić izjavio: Aleksandar Obradović ne može biti uzbunjivač. A ti, predsjedniče, ti si i dalje naš najveći zbunjivač. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.